Konnichiwa. I am Watanabe Hiro-sama. Welcome to our new episode of Accounting Adventure. Let us begin. Dobrodošli na naše novo predavanje. Danas će biti govora o drugom po redu financijskom izvještaju, računu dobiti i gubitka. Račun dobiti i gubitka financijski izvještaj koji prikazuje uspješnost poslovanja poduzetnika tijekom obračunskog razdoblja. Za razliku od bilance koja prikazuje stanje imovine, obveza i kapitala na određeni dan, račun dobiti i gubitka prikazuje visinu prihoda, rashoda i rezultata poslovanja ostvarenih tijekom obračunskog razdoblja, najčešće poslovne godine. Prihodi i rashodi se u računu dobiti i gubitka međusobno sučeljavaju, te se utvrđuje rezultat poslovanja. Ukoliko su prihodi veći od rashoda, rezultat poslovanja je pozitivan i društvo ostvaruje dobit. Ukoliko su prihodi manji od rashoda, rezultat poslovanja je negativan i društvo ostvaruje gubitak. Rezultat poslovanja iz računa dobiti i gubitka prebacuje se u bilancu i to u njezinu pasivu. Ukoliko društvo ostvaruje dobit, ona povećava vlastite izvore financiranja. Ukoliko pak društvo ostvaruje gubitak, on ih umanjuje. Ostvarena dobit društva kao razlika prihoda i rashoda predstavlja bruto dobit. Iz bruto dobiti plaća se porez na dobit, te preostali iznos predstavlja neto dobit. Dakle, prihodi minus rashodi jednako bruto dobit. Bruto dobit minus porez na dobit jednako neto dobit. Neto dobit društvo može koristiti na sljedeći način. Dio može izdvojiti u rezerve, dio zadržati za potrebe financiranja poslovanja, pa govorimo o zadržanoj dobiti, dok ostatak može isplatiti vlasnicima, odnosno članovima društva. Vratimo se sada Bobiju. Dobar dan, Bobby. Bliži nam se kraj godine. Molim te da mi dostaviš sve dokumente koji potvrđuju nastanak poslovnih događaja u ovoj godini koje mi još nisi donio. Tijekom siječnja obavit ću sva knjiženja poslovnih događaja i odgovarajuće obračune koji se odnose na prethodnu poslovnu godinu. Zašto su mi potrebni dokumenti koje dostavljaju tvoji poslovni partneri? Lijep pozdrav, Ksenija. Bobby pri telefonu. Dobar dan, Bobby. Upravo sam dovršila obračun rezultata poslovanja za tvoju prvu poslovnu godinu. Čini mi se da možeš biti zadovoljan. U prvoj godini poslovanja tvoje društvo je ostvarilo 280.000 kuna prihoda i 220.000 kuna rashoda. Rezultat poslovanja predstavlja razliku prihoda i rashoda. Ostvaren je pozitivan rezultat poslovanja. Bruto dobit u iznosu od 60.000 kuna kao razlika prihoda koji iznose 280.000 kuna i rashoda u visini od 220.000 kuna. Objasnit ću ti ukratko što su prihodi i rashodi. Prihodi i rashodi predstavljaju obračunske kategorije kojima su prikazane promjene imovine i obveza koje utječu na promjenu kapitala, osim promjena nastalih izravnim ulaganjem ili povlačenjem uloga od strane vlasnika društva. Prihodi tako predstavljaju povećanje ekonomske koristi tijekom obračunskog razdoblja u obliku povećanja imovine i smanjenja obveza, što za posljedicu ima povećanje kapitala, ali ne ono vezano za uplate vlasnika. Nasuprot njima, rashodi predstavljaju smanjenje ekonomske koristi tijekom obračunskog razdoblja u obliku smanjenja imovine i povećanja obveza,
što za posljedicu ima smanjenje kapitala, ali ne ono vezano za smanjenje kapitala putem njegove isplate vlasnicima. Sučeljavanjem prihoda i rashoda u odnos smo stavili sva povećanja i smanjenja imovine i obveza tijekom obračunskog razdoblja, te u konačnici utvrdili rezultat poslovanja. U primjeru našeg društva Movin Bobby do samog kraja obračunskog razdoblja nije bilo evidentiranih obveza. Navedeno znači da su sva povećanja imovine, odnosno prihodi u iznosu od 280.000 kuna, bili veći od svih smanjenja imovine, odnosno rashoda u visini od 220.000 kuna. Rezultat je bruto dobit u iznosu od 60.000 kuna koja povećava iznos vlastitih izvora financiranja kako smo to opisali kod bilance. Međutim, u tom smo primjeru izostavili porez na dobit. Iznos od 60.000 kuna predstavlja bruto dobit, odnosno dobit prije poreza. Ako pretpostavimo stopu poreza na dobit od 10%, tada iznos poreza izračunavamo na sljedeći način. 60.000 kuna množimo sa 10 i dijelimo sa 100. Rezultat je 6.000. Umanjimo li bruto dobit od 60.000 kuna za iznos poreza na dobit u iznosu od 6.000 kuna, dobit ćemo neto dobit društva koja u našem slučaju iznosi 54.000 kuna. Pogledajmo sada kako je porez na dobit utjecao na bilancu. Iznos neto dobiti povećava vlastite izvore financiranja. Istovremeno, iznos poreza na dobit Movin Bobby je obvezan platiti državi te ono predstavlja njegovu obvezu. Nakon obračuna poreza na dobit, ukupni iznos aktive i pasive ostao je nepromijenjen. Promijenila se struktura pasive te sada dobit iznosi 54.000 kuna, a obveze za porez na dobit 6.000 kuna. Računom dobiti i gubitka prikazuju se različite vrste prihoda i rashoda koje su grupirane u sljedeće skupine. Poslovni prihodi i rashodi te financijski prihodi i rashodi. Poslovni prihodi predstavljaju prihode koje poduzetnik ostvaruje u redovitom tijeku poslovanja od prodaje svojih proizvoda i usluga. Bobbijevo društvo tako ostvaruje prihode od produkcije videomaterijala, prihode od režiranja te prihode od izrade animacija. Poslovni rashodi s druge strane obuhvaćaju rashode, odnosno troškove, koji su neophodni za ostvarivanje poslovnih prihoda, poput troškova materijala, troškova plaća, troškova energije i sl. Financijski prihodi rezultat su ulaganja viškova novčanih sredstava, te se javljaju u obliku prihoda od kamata, prihoda od ulaganja i sličnih prihoda. Nasuprot njima, financijski rashodi predstavljaju uglavnom posljedicu korištenja tuđih izvora financiranja i javljaju se u obliku troškova kamata, gubitaka od ulaganja i ostalih sličnih rashoda. Movin Bobby ne koristi tuđe izvore financiranja, pa tako ne ostvaruje financijske rashode, dok novac u cijelosti drži na žiro računu te ne ostvaruje prihode od kamata. Stoga, svi prihodi i rashodi koje je Movin Bobby ostvario spadaju u skupinu poslovnih prihoda, odnosno rashoda. Ksenija mi je rekla da je s aspekta korisnika financijskih izvještaja ključno usmjeriti pozornost na operativnu dobit. Operativna dobit predstavlja razliku poslovnih prihoda i poslovnih rashoda, te prikazuje rezultat poslovanja iz osnovne djelatnosti koju društvo obavlja. Ključno je da društvo posluje s operativnom dobiti, a ne operativnim gubitkom, čime se osigurava njegova vremenska neograničenost poslovanja i zadovoljavaju interesi dionika. Zaključno, osvrnimo se na dodatni financijski izvještaj
koji proširuje račun dobiti i gubitka, a poznat je pod nazivom Izvještaj o ostaloj sveobuhvatnoj dobiti. Dok račun dobiti i gubitka prikazuje kategorije koje su rezultat poslovnih odluka donesenih od strane uprave društva, odnosno direktora, Izvještaj o ostaloj sveobuhvatnoj dobiti korigira neto dobit ili gubitak za dodatne pozicije koje su rezultat ekonomskih uvjeta poslovanja. Na taj način izračunava se sveobuhvatna dobit ili gubitak. Podsjetimo se sada na znanja koje smo danas usvojili. U računu dobiti i gubitka sučeljavaju se prihodi i rashodi te se utvrđuje rezultat poslovanja. Rezultat poslovanja može biti pozitivan, pa govorimo o dobiti, i negativan kada se radi o gubitku. Dobit povećava vlastite izvore financiranja, gubitak smanjuje vlastite izvore financiranja. Prihodi se dijele na poslovne i financijske prihode. Nasuprot njima, rashodi se dijele na poslovne i financijske rashode. Operativna dobit jedan je od ključnih pokazatelja uspješnosti, a računa se kao razlika poslovnih prihoda i poslovnih rashoda. Ona mora poprimati pozitivne vrijednosti, čime se osigurava dugoročna opstojnost poduzetnika.